Razorni potres je 2010. pogodio Haiti. Poginulo je preko 200.000 osoba, a mnoga su djeca ostala bez jednog ili oba roditelja. Njihovi bijedni uvjeti življenja bili su motiv sestrama služavkama malog Isusa, Liberiji Filipović i Jani Uložnik, krenuti u tu zemlju. Pomoći siročad. Umeđu vremenu se pogoršala i sigurnosna situacija u toj karipskoj zemlji. Otmice, mučenja, borba kartela. No to sestre nije uplašilo, pa i dalje vrše svoje misijsko poslanje, a to cijene svi u Lepeničkoj dolini. Zato pomažu njihov rad i kroz misijsku izložbu. Ja svake godine potrudim se, skuham kolačiće, suver, to sestre kažu da uvijek lijepo se proda i eto to je mali doprinos i ponešto kupimo i tako. I onda dođete i kupite svoje kolače. I to se dešavalo, ili rodbi da kupi moje kolače. Zato što je to jedna najispravnija stvar, da se pomogne toj jadnoj ugroženoj djeci u dalekom Haitiju i to ću uvijek činiti. Roditelji redovito dovode i djecu na misijsku izložbu. Treba ih na vrijeme početi odgajati u ljude koji će i drugima biti od koristi. Pa on se posebno veseli tom. Da. U školi priprema je sa našom dragom sestrom, tako da i ovaj mali uz starijeg došli su tu da pjevaju, da podrže naše drage sestre, tako da baš je lijepo. Bogu smo zahvalne za ovaj još jedan lijepi događaj, da smo mogle Božjom pomoći, Božjim blagoslovom organizirati ovu lijepu humanitarnu izložbu za misije, za naše sestre koje su već 9 godina na Haitiju i koje su započele graditi svoje prve cigle za buduću kuću koja će nositi ime Kuća maloga Isusa. Izložbu je otvorio župnik župe Prisoje don Ivan Bebek. Jednostavno, prijatelje toga reda časni sestara. Dakle, gdje sam god bio u župi kao svećenik, nastojim uvijek pomoći ili biti na raspolaganju časnim sestrama, uključiti djecu i mlade u misijsko poslanje i djelatnost Katoličke crkve, osobito da mlade iz moje župe budu produžene ruke, ali i pomoć časnim sestrama služavaka malog Isusa. Misijska izložba je otvorena do 22. listopada. Stigne se još otići u kuću navještenja u Gromiljaku kod Kiseljaka.